U posljednjem javnom nastupu prije dolaska u Bosnu i Hercegovinu predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je između ostalog govorio i o najavljenoj deklaraciji Srbije i Republike Srpske o očuvanju srpskog jezika, kulture i historije. Istakao je da Srbi po svakom međunarodno-pravnom aktu na to imaju pravo. Vjerojatno se isto pravo odnosi i na Bošnjake. Predsjednik Srbije je u istom nastupu možda mogao pomenuti i pravo koje također imaju Bošnjaci na istim osnovama, da jezik zovu bosanskima koje se u Republici Srpskoj godinama osporava. Oni koji se za prava bošnjačke djece u RS bore godinama, protiv deklaracije nemaju ništa. Sad ćemo im pomoći da oni čuvaju svoj srpski jezik, koji nam osnovno postavlja problem. Malo je licemjerno. Jasno je da Vučić može, da Vučić može sve, jasno je da sve ovo što se dešava u Republici Srpskoj, svi nalozi dolazi iz Beograda. Ne shvata Omerović ni zbog čega Bošnjaci u Srbiji mogu učiti bosanski jezik, a u Republici Srpskoj ne. Moje mišljenje je da će oni morati da prihvati činjenicu da smo mi tu, da su Bošnjaci ovdje, da žive ovdje, da imaju svoju kulturu, svoj jezik, svoju tradiciju, svoju historiju. Deklaracija Republike Srpske i Srbije znači legalizaciju diskriminacije bošnjačke djece u RS, smatra koordinatorica nastave na bosanskom jeziku za djecu iz Konjević polja. Negiranje jezika je negiranje identiteta naroda, ali i Ustava Bosne i Hercegovine. Ne znam da li je više suvišno pričati kako se nešto ne može ukinuti i negirati, što postoji od 12. stoljeća, što je osnova kulturnog identiteta. Toga smo evo se i organizirali u Republici Srpskoj, držimo inkluzivnu nastavu za djecu naših povratnika, ali mi ćemo nastaviti borbu za naš jezik, odnosno borbu za naša prava i za u stvari poštivanje konvencija o ljudskim pravima i dječjim pravima. I Čolić je jasna da Vučić itekako može uticati na vlast u Republici Srpskoj, da bošnjačkoj djeci pruže prava i prestanu s diskriminacijom.